Pa za Hrvatsku je ovo naravno velika stvar zato što je ovo bila praktički zadnja vidljiva prepreka na našem putu u Europsku uniju, odnosno to je bilo nekako zadnji korak za koji još nismo bili sigurni da će se dogoditi. Mislim da nakon zadnjeg izvješća Europske komisije prema kojem je Hrvatska ispunila sve uvjete za ulazak u EU, ovo je zapravo bio taj neki zadnji još korak kojeg smo čekali. U posljednjih godinu dana ta je ratifikacija jedina bila upitna. U sve druge smo bili više manje sigurni ako izvješće bude dobro. Preostale su još 4 ratifikacije u 4 zemlje, ali tamo se ne očekuju nikakvi problemi, to je stvar samo procedure. A svi znamo da je sa Slovenijom bilo puno sporova, puno sukoba i nije se do zadnjeg trenutka zapravo znalo hoće li doći do ratifikacije ili ne, odnosno barem ne do potpisivanja memoranduma. Ali možda ono što je još važnije je da ova ratifikacija zapravo znači kraj napetosti između Hrvatske i Slovenije. Je vas iznenadila takva suglasna potpora, 82 glasova za i nijedan protiv? Pa moram priznati da ja nisam baš očekivala da će biti posve jednoglasno, ali koliko znamo u slovenskom parlamentu je postojao nekakav konsenzus stranaka da ako se riješi ili ako se dogovori kako ćemo rješavati Ljubljansku banku, da će onda sve stranke manje više to podržati. Tako da. Uvijek su svi govorili o tome da treba gajiti dobrosusjedske odnose i prijateljstvo, ali u praksi toga zapravo baš i nije bilo puno što se političara tiče. Mislim da se to na ljude baš i ne bi trebalo, nije ni toliko odnosilo. Ali sporova i sukoba je bilo previše oštrih riječi, optužbi s obje strane, pogotovo prije izbora, pogotovo za skupljanje političkih poena. Najlakše je ljude natjerati na negativne emocije, na napade na susjedni narod i slično. To je puno lakše nego graditi prijateljstvo. A mislim da sad zapravo više neće biti nekih velikih razloga da se opet vraćamo u te zaoštrene odnose.